Tea Mamut svoje slastičarsko umijeće usavršavala u svjetskim gastronomskim središtima, vratila se u rodni Split, gdje već nekoliko godina sugrađanima sladi život. U to se uvjerila Ivana Zorić. Evo Tea, kako započet našu priču, nego s pitanjem kako je započela tvoja ljubav prema slastičarstvu? Pa nisam nikad bila neki veliki ljubitelj, moram reći, u početku slastičarstva, jer je, iako mi je to bilo u obitelji, i baka i mama uvijek se i kuhalo, radili su se kolači, ali uvijek su me zezali na kraju ručka, sad ćemo kolač koji je Tea pojela, jer ja nešto nisam razne interesirana, dok se Jamie Oliver nije pojavio. U međuvremenu sam završala zubotehničku školu, plesala sam balet aktivno 12 godina i htjela sam čak i to biti, to mi je bilo prvo. Ali me nekako kuhanje toliko obuzelo da smo počeli smo razmišljati, ok, možda u tom nekom smjeru. I onda se slučajno na televiziji bio je dokumentarac o CIA-u, Culinary Institute of America, što je bio tada. Odlučili smo se vrlo brzo da ću otići na taj fakultet. I doslovno nakon srednje škole, unutar 5 mjeseci, ja sam već bila u Americi. Ono što je bilo super, što nije zapravo bilo uopće Europljana u toj školi. Znači, sve su bili pretežito Amerikanci. Ti si zapravo jedina. Ja sam bila prva. Uh-huh. Par godina nakon mene su došli troje ljudi iz Hrvatske su završili. Nije niko završio slastičarstvo. Tako da sam i dalje mogu reći da sam jedina koja je završila slastičarstvo, i to 4 godine. Tea je nakon studija odlučila ostati i iskoristiti priliku za stažiranjem u nekoliko glasovitih restorana. Odlučila sam se na kraju za restoran Daniel, od Daniela Boluda. Tada je imao 3 Michelinove zvjezdice. I to je stvarno, bio je pun pogodak u svakom slučaju. Jako teško, nezaboravno iskustvo, ali mi je to bila baš nekako osnovna i baza za, u biti, odskočna daska za sve dalje. Tako. Je li Amerika zemlja koju se ostvaruju snovi? Kako si to doživjela? Pa je, ali isto tako je mukotrpan i težak rad. Neko ko to nije doživio stvarno ne može znati da je to radni dan od 12 do 15 sati, ali često i bez stanke iti za jest. Tako da tamo kad dođeš, odradiš, uzmeš svoje iskustvo što ti treba i ideš dalje. To je i učinila, pa se po povratku u Hrvatsku posvetila karijeri i snimanju kulinarskog šoa i vlastite emisije. No osim ljubavi prema slasticama, nije zanemarila ni svoju veliku ljubav prema putovanjima. Dosta si proputovala, što si donijela sa tih putovanja u svoje slastičarstvo? Pa za svako putovanje nešto donese, tako da svi moji proizvodi su nekako sklop svega što sam doživjela prije, školovanja, em putovanja, i uvijek nešto ubacim u te svoje proizvode, iako se pokušavam nekako fokusirati na ono gdje jesam, na Mediteran. Za sada samo domaće namirnice, koliko sam čula iz vrta tvoje bake. Pa to stvarno maksimalno iskorištavam, jer imamo, zaista imamo mandarini i limuna jako puno. Evo, ove godine je baš dobro rodilo, tako da baka mora svakih par tjedana angažirati ekipu ljudi da to sve poberu i da pošalju katamarano, što je super. Na koju si svoju slasticu najponosnija? To je pitanje kao na koje dijete sam nekako najponosnija. Svaka mi je nekako na svoj način posebna, svaka ima neku svoju priču i točno znam kako je koja nastala i kad je nastala, ima neku svoju težinu. Ali ono što mi je baš drago, na što sam ponosna, su nazivi proizvoda. Šior limun, štorija o palačinki, čikolata, galetini, slatko mendula. Pokušavala sam da su ti nazivi izvorno splitski, da imao neki svoj šarm. Koja je najbolja slastica koju si ikada probala? Baš smo neki dan o tome razgovarali i prije, 2 godine sam pojela, pa možda najbolji desert, mogu reći, u restoranu Tickets u Barceloni. To je jedan stvarno fantastičan projekt brata od Ferran Adrià. Neki je bio mango, ali neki poseban mango, ne mogu se sjetiti. Mango, kokos i korijander. To su inače jedna od mojih omiljenih namirnica, pogotovo korijander ili meta zajedno. To je toliko bilo svježe, kiselina, taj korijander, to sve skupa baš nešto posebno. Tako da čim se ponovno vratim u normalu, svima bi savjetovala da odu tamo. Znači svi na kolač u Barcelonu, a mi ćemo sada na jedan kolač u tvoju slastičarnicu. Ćao, ćao. Idemo.
Ovo je jedno od rijetkih mjesta ugostiteljskih objekata gdje je proizvodnja koja je u produžetku malo niže je duplo veća od ovog sjedećeg dijela. Namijenjeno je da su proizvodi više to go za ponještaj i nekoć bilo tako slastičarnicama. Naše starinske slastičarne su imale samo pult gdje bi došao, pojeo i ideš ča, to je to. U svakom danu se toliko toga izdogađa, moraš biti od slastičara, psihologa, vodoinstalatera, sve moraš znati, iznad sve moraš biti spreman. Tako da je jako zahtjevno, puno izazova, ali se isto tako jako brzo uči. Tako da ono što sam sad i što sam bila prije 3 godine je stvarno velika razlika. A što će Tea biti sutra, tek ćemo saznati, jer sudeći po onome što smo vidjeli i čuli, očekuje je jako uspješna i slatka budućnost. Sa svime što sam do sad napravila sam stvarno presretna i veselim se svemu ostalom što dolazi. Bi li savjetovala drugima da slušaju svoje srce? Apsolutno. Zašto? Pa zato što je to jedin način da čovjek zaista bude ispunjen i sretan. Ne mogu ne savjetovati to, nego da čovjek pokuša, neko se nikad ni ne nađe, ali pokušat vidjet šta je ono što te veseli i idi za tim. Došli smo do kraja još jednog Kluba 7, čiji su nas protagonisti napunili pozitivnom energijom i vjerom da je moguće uspjeti i onda kada nam okolnosti ne idu u prilog. Optimistični i zabavni bit ćemo i sljedećeg tjedna kada zakazujemo novi sastanak. Do tada, srdačan pozdrav!